Dobrodošli u novu epizodu Dobre spike. U današnjoj epizodi gost je Douche Money, Papi Balkano ili ti Đomla iz Bekfleša. Đomla, dobrodošao. Bolje vas našao. Kako si Đomla, šta ima novo oko tebe? Nema ništa, eto, dobro sam. Ali čujem da izdaješ novi album. Da. Aha, kad to izlazi? Ja se nadam 1. januara. 1. januara, znam. Nova godina, nova ja. Da, mislim 31. ali mi je devojka rekla, ne, to radiš se zbaci 1. bar. Rekao je, dobro, 1. ću, brete, ali da, 1. izlazi, brete, samo cover da dobijem i to. Kad su svi, ono, znaš, u downu, kao, evo, malo svežine. Ma ne znam kada će ja slušaju, brete, ali kada go poslušaju, dobrodošli, brete. Pričao sam nešto sa nekim našim zajedničkim poznavalcem i kaže da će bude malo drugačiji album od ovog svega što si radio. Biće malo onako funky, biće neki novi stil. Pa biće, brate, mislim, meni nije ništa novo. Samo potpunu slobodu sam imao, sve sam sam radio, sem jednog bita, jedan bit je radio Manki, brate, i G je napisao refren. Tako pozdrav za G-a, Free G, pozdrav za Mankija, fantastičan beatmaker. Sve sam sam radio, imao sam potpuno slobodu, znaš, kad radiš sa grupom, kad radiš sa bendom, ne radiš samo za sebe, radiš ono i da se drugi uklope, znaš, neće sebi napraviti isti bit kao što će napraviti za kliku ili za Bekfleš kontaš. Jasno. A ovo je 100% za mene, pa onda, znaš. Pa si imao slobodu, a stilski ovako voliš ono da izlaziš van okvira samog trepa, repa? Pa da, zato što ne slušam samo rap i trap, slušam sve kontaš i onda... Mislim, trap ja najmanje slušam od svega, iskreno, mislim do sad imam je, ne znam, u protekle 2 godine dao sam 4 projekta trap poslušaj da su mi bili kao, evo, ovo je dobro, bre, to je kvalitetno, uglavnom me smorilo me. Pa kažu neki mnogi da ta trap era prolazi, da nije to više to, da nekako je... Pa ne znam da li prolazi, ja mislim da je, mislim, koji svaka muzika, brete, nije da je prošla, brete, samo što možda je prošao taj neki pik toga, razumeš, ali da će nestati, neće nestati, mislim, ljudi dalje rade ono muziku koja je podsjeća na 80-te, koja je podsjeća na 70-te, koja je, znaš, ono, tako uvijek će raditi trap, kontaš, jednog dana će trap postati kao ja rade muziku iz 2020-ih, ono, znaš. Svi ćemo mi omatoriti jedan dan. Svi ćemo da crknemo. Kaži mi, ajde da krenemo ovako hronološki, kako ja to najviše volim. Odakle želja, pre svega za repom, kad si se ti afirmisao, kad si ti bio ono ispod zona, hoću ja ovako? Kad sam se afirmisao, nemam pojma, verovatno za Kite i Jaja, a kad sam krenuo, pre toga mnogo, ne znam kad sam imao prvu pesmu, 2008, 2009, 2010, ne znam ni ja, nije bitno, bio sam jako mali i bio sam jako loš, ali... Znaš, mislim, kod tome i sad nisam nešto brutalan, ali, znaš, tad sam bio ekstremno očajan, repao sam na, prva pesma je bila na Young MC Know How beat, brete, to ne znam ko zna, brete, jako dobar beat, mislim da je to sample on Shaft, Isaac Hayes, ako se ne varam, i... To mi je bilo jako dobro i ukrao sam čak i od Young MC-a, on ima samo The Busiest Rhymes, nešto bla bla, ja sam neke od najjačih rima, nešto, ma buraz katastrofa. Ali naš vremenom to dođe na svoje, brete, onako neko se, znaš, pronalazimo se svi, posle sam zvučao kao prti BG, brete, kontaš, kao ono Mikrijevo i Moskrijevo dete, brete, sam zvučao, brete, kontaš, ono, i bitovi su nam zvučali kao da nam je Eufrat Kijeva, brete, kontaš, ono. Jasno je. Ali dođe sad, znaš, razvijaš zvuk svoj, brete, i onda dođeš na svoje. Jasno je. Sad na tom nekom putu, ono, razvitka je Simo neki dole? Pa što se tiče repa, da, Guru iz Gangstara mi je najviše bio kao, aha, dobro je, ovaj lik jako dobro repuje, ću ja ovako dobro da repujem, ja sprobujem ja da repujem. A što se tiče produkcije, nemam pojma, cel taj pokret, brete, ono, 90-ih, ono, repa, brete, najviše od svega, ono, Pete Rock, Easy Mobi, Premier, nemam pojma, ono... Stare kajle. JDL-a, brete, naš, Q-tip, naš, i od ovih novih, ono, Timbaland. Da, moje omiljene. Zumeš, brete, Farel, čak i ono, nemam pojma, da sam slušao, ono, Cash Money, To jest nije čak ni Cash Money, nego taj drti neki South, brate, ne znam ni imena tih producenta, taj meni Fresh, brate, ali ono Ludacris sam ja, na primjer, slušao pun k*** kao klinac. To mi je jedan od prvih, ono, kad nisam ni slušao old school, razumeš, kad sam bio baš klinac, brate, dobio sam ono Too Fast, Too Furious soundtrack, brate, brate, što ono, mi slušali smo i 50-a, ja, mi nema svi, razumeš, normalno, slušao se i ono domaći rap, brate, šta znam, Juice, sve se to čuo, ali Ludacris mi je bio kao uje. Matro, ovaj lik smešan, brate. Ja, to jeste. Znaš, ono, to mi je bilo zanimljivo kod njega, brate, ono. Ja sam bio fasciniran kad sam negde skoro našao podatak da je Future, brate, počeo kao ghostwriter njemu. Pa ne znam da li kao ghostwriter njemu, to nisam čuo, ali ono, to je sve ta neka ista ekipa, brate. Mislim, Atlanta nije nešto preterano velik grad, brate, ono, mislim da može manje od Beograda, mislim, koliko ima stanovnika, nemam pojma, ali ono, svi se znaju, brete, ono, masa sarađuje zajedno. Tako i treba da bude, ono što se mene tiče, u jednom gradu svi treba da rade zajedno. Ili imaš osjećaj da je to ovde kod nas, isto tako da se drže ovde repersi i umetnici? U Beogradu više nego kod Novom Sadu ne, brete, a i nema nas puno. Pa da, to je. I svi smo dosta različiti. Ali to ne znači, ne treba se podržavamo, brete, kad teže. A kod nas je nekako, čini mi se, ta beef kultura onako baš dosta izražena. Baš ni za šta. Nemam pojma, bre, zašto najgore, meni uopšte nije izražena bif kultura, masa uopšte ne bifuje, svi kao nešto k***u, brete, mislim, u pesmama svi se obraćaju nekome, nikom konkretno, to nije, znaš, a... Znam da je, ko je bio, ja mislim, Laut Pack je, ono, objavio najbolje bifove srpske scene, ono, ja sam vrištao kad sam gledao onaj... Nisam to vidio. A, jao, topla preporuka, da, znaš kakav materijal, ono... Ne, Laut Pack, ono, ima je stvarno interesantna s***. Jeste, stvarno je ono jedna od ređih ekipa koja ono drži. Šteta što ne znam, da li rade i dalje, da li boli se desilo. Sad da li ono, da li se uopšte isplati, znaš, na ovako malu publiku. Pa to, kontam, znaš, ono. Malo ljudi to prati, ali šteta jer imaju baš dobar sadržaj. E sad ono, da kažemo negde da si eksplodirao sa Kumelom, kao Bekfleš. Pa da, kao Bekfleš, najviše. I kad ste počeli, ono, jeste krenuli planski to... Ili je više bilo kao, ajde da se zezamo, ajde, znaš, ono, neki... Hod da se zezamo, brete, mislim, znaš, ono, kao, ajde, snimamo rap, ti imaš zvučnu kartu, ovo ima mikrofon, ajde, snađemo, tamo snimimo. I da to bude tako? Pa da, ali sve to, mislim, zapravo, ja sam Čukob i to je, ono, na svoju neku stranu, brete, Milko je Čukob i to je na svoju neku stranu, ali smo se znali tu iz kvarta, kontaš. A Milko i Andrije su upoznali u srednjoj, i onda su oni krenuli da čuka bito je zajedno i kao, bilo ko me sreo i kao je bani do mene da čukamo bito je zajedno. I onda smo čukali bito je zajedno, vrete, kontaš jako puno i kao, aj repujemo, no, mislim, šta radimo s ovoliko bito, aj krenemo, naš, aj repujemo, vrete, mislim, ja sam kao nešto malo repovo, imao sam par pesama snimljenih sa ekipom s kojom sam radio pre Kite i Jaja, vrete, koji sada ne rade više muziku. Ozbiljni su ljudi, vrete, da, almost good biće kad bude, pozdrav veliki za sve njih, ali mi smo krenuli da radimo i tad su već, ja mislim da je Kardež već tada, mislim, postoje Kite i Jaja kanal, ali Kardež, jeste, postoje Kardež, izbacili su oni drvo i to sve, uglavnom, znaš, oni se znali, družili su i ceo život, brete, kontaš, ja sam neko poslednji upao u tu priču, kliknuli smo jer smo videli smo da nam ide i kao, aj, repujemo novo i tu je Bekfleš je prvo bilo nas milijardu, brete, mislim, ne znam, jer snimili smo pesme, prvo nas četvorica, pa nas trojica, pa nas opet petorica, znaš, bilo je razna opcija, ali psi su, niko se nije, da kažem, prihvatio toga koliko ja i Andrej, jel? Nije im leglo, jel? Nisu toliko tele to da rade, nema pojma. I odlučili smo, jel, ja i Andrej ćemo repujemo. Mislim, ti ljudi su i dalje imali neku funkciju, ono, u Bekflešu, tipa Grbić, ono je radio merch i sve to, razumeš? Da. Ono, lik je rekao, neću repa. Ja mogu ovo. Ne, ja ću ovo, brete, kontaš, Milkovi je isto probao repa i kao, a ne, ja ću se držim produkcije isto, brete, kontaš debeli, ono, nije nikad repao, bio je, brete, DJ, kontaš. I ulogu u spotovima. Svi smo našli, da, ono, Sofija. Preko. Svi smo našli neku svoju funkciju, ali ja i Andrej smo, mislim, snimali smo klasičan rap, Utica je bio preti BG i ono, Nine, brate, kontaš, ono, ne znam da se sluša Nine-a, brate, sigurno da jesi, brate, znaš, ono, slušali smo, čudan, smešan mi se, brate, menja na mene, ogroman uticaj, brate, kontaš, ono, slušali smo jako puno, ono, rapa i kao, aj, pravimo ovako, ali smo zvučali kao deca od, bukvalno, ono, 43 zlaka, kontaš, mislim, takvi flow-ovi, takvi glasovi, znaš, ono. Ali vremenom smo dobili neki svoj zvuk, sazreli šta god, nemam pojma, zove kako hoćeš. Našli ste se negde. E sad ovako, generalno da kažeš ono, vašu kreaciju ljudi gledaju kao šalu, znaš ono, uvek ono, očekuju, znaš, neko ludilo, neku pozitivu, znaš, kao neku, ono, znaš, tako, da kažeš zezalica spiku. E sad jeste, ono, jeste uopšte krenuli kao, kao mi ćemo šaljivo, ili ste ono bili kao, znaš, samo ćemo krenuti pa da je završi? Pa, znaš, radili smo šta nam se radi, brete. Mislim, kažeš ti, ja sam radio i pre toga, mislim, kao i svi kreneš da repuješ, tako što se, jel, kao nešto nemam pojma, ali nije mi to bilo udobno, nemam pojma, brete, a kad smo krenuli mi da se zajedno postalo je veoma udobno, nemam pojma, znaš, mislim, humor je meni, mislim, nemam pojma, brate, nije da sam to nešto planski, brate, samo smo bili, noš, aj radimo ovo, aha, ovo je smešno, ha, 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 znaš, baciš rimu, napiš rimu, ako se nasmeje masa u sobi. Znači, dobra je rima. Dobra je rima, ako je masa kao, ovo je ozbiljno, znaš, ono, niko, mislim, niko od nas ne voli nešto pretarano ozbiljnu muziku, brate, ono. Ako ne smeješ masu u sobi, okej, to je, mislim, kod je još neki mini stand-up, nemam pojma, brate, kontaš, jel ovo smešno, jeste smešno, možda nije smešna linija, ali smešno je kako je kažeš, razumeš, kao, aj, dobro, tako ćemo, brate, ali ništa nije to bilo kao planirano, aj, mi sad budemo smešni, drugačiji, brate, nego, aj, samo radimo šta nam je volja, brate, kontaš. Jel misliš da je u krajnjem slučaju baš to taj neki uspeh koji, što je, ono, ključ vašeg uspeha, to što je tako spontano i što je onako prirodno? Pa, nema pojma, kotam da je zato što nema, ne znam ko još se kreteniše, brate, tako, znaš, drugačije, verovatno, brate, ono, mislim, možda ima neko ko se kreteniše još gore, brate, ali jednostavno mi imamo taj neki svoj lane, masi se dopalo, slučajno, nema pojma, možda, nema pojma, nismo mi smišljali, razumeš, masi se dopalo, do jaja, aj, kidamo. Šta misliš da je ovako generalno kod rapa, da kažeš, ključ nekog uspeha? Znaš, ono, imaš 100 različitih stilova, ono, pristupa, socijalni angažman, ozbiljan, ovaj, onaj, ovakav, onakav. Šta misliš da je ključ, da kažeš, od svakog od tih grana možeš da uzmeš neko ko je baš uspešan, ko je to jako radi na dobar način? Šta misliš da je ključ, ono, toga da si ti kao dobro plasiraš? Da znam, bio bi uspeš. Nećemo tako. Uspeh je uspeh, ipak imate vi, ono... Pa da, mislim, nemam pojma, ja mislim da je... Ja govorim iz svoje neke perspektive, mislim, nas je, kažem, možda brate, ali mi smo samo radili šta nam je volja. To je to. Ba da, radi šta ti volja, mislim, nemam pojma, ako ti je... Ako tebe radi da radiš komercijalnu muziku, ako je tebi to gas, tebi je to... Bićeš dobro. Ma da, ti si na konju, brate, kontaš. Ali jednostavno mislim da je to, šta god da radiš, mora jednostavno da ti bude ono, da tebi to kida. Razumiješ, ti u fazonu, ovo je brutalno. Mislim, dosta ljudi pravi greške, razumiješ, masak u fazonu, ovo je brutalno, nije ali, mislim, ne samo po tome što kao meni zvuči loše, nego niko ne sluša, kontaš, ima i malo pregleda i sve, razumiješ. Mislim, možda i za mene ljudi to misle, razumeš, ali imaš nemam pojma, mislim. Imaš ljudi koji ne misle tako očigledno, da? Mislim, znaš, većina popularne muzike, ja mislim da te ljude, brate, stvarno, mislim, oni se ne bi time bavili toliko, brate, mogu prestane, zarade par od toga, prestane time da se bave, nego njih radi to što rade, tako, znaš, sviđa im se to, brate, i onda jednostavno, ono, onda je to ono zapravo što reperi, ono, ta čuvena real rečenica. Ma ne, mislim, ja ne mislim za repere, mislim za muziku generalno, brete, kontaš, mislim, nisam ni ja nešto sa rap da kaže, brete, ali generalno za muziku, mora da te buraz, tebi to mora da kida, pre svega, Znači, ti se tebe radi to, ti slušaš takvu muziku, ti praviš ono što bi hteo da čuješ. Znači, poenta je bukvalno da praviš ono što bi hteo da čuješ, brate, kontaš. Ono što ti vidiš kao, aha, ovoga nema, pa ja ću napraviti. Ili, aha, ovo se, ja mogu bolje, ili drugačije, ili, znaš. Jasno, znači, taj prvi neki motiv, da kažemo, da ga isteknemo, mora da se voli, što kaže Raka. Da, brate, nemaš ono, mislim svega, brate, šta god da otaljavaš, nemaš tu ništa, brate, nemaš ništa. Kaži mi, jesu ti ikad značili nešto, pregledi, lajkovi, bla, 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 da li si, nešto mi se čini da ta industrija, baš naročito muzička, ide ka tome, znaš, da se što bolje plasiraš, ne znam, na streaming platformama, na YouTube-u, na vamo, na tamo, da to zapravo, da ta neka prodajna delatnost u muzici zapravo uzima najviše. Je li tebi to ikad značilo do te neke mere ili smatraš da se ono muzika vredno je malo drugačije? Pa, nažalost, pregledi su danas jednako koliko si prodao jedinica nekada. Samo što ne dobiješ toliko para. Dobiješ mnogo manje para. I... bitni su ti pregledi, mislim da meni nešto sad, mislim da svi volimo kada vidimo neku validaciju, ono spot ima, mislim ne znam, eto meni najviše ti imam, nemam pojma, oko 2 miliona, da mi je drago, naravno da mi je drago, brate, kontaš, ali da mi je bitno, pa neću umreti ako je i taj 2 miliona su ono 700.000 za 5 godina, kontaš, neću, znaš, okej mi je, brate, kontaš, ali... bi razmislio, znači, bukvalno bi bio fazonolog, ali ja radim nešto kako treba, brete, kontaš. Jer, ipak je to ekvivalent te neke prodaje, brete, zarade, ti pregledi, razumeš, znaš, masa ti ode na YouTube, neće ti više niko kupiti kasetu, CD, vinil, buraz, znači, ona ti da 30 evra za vinil, boli masu, brete, kontaš, ona, ja plaćaju SBB, brete, ono, vinil moji da kupe i se tačno. Svi imaš par mentola, ono, poput mene koji će to da urede, znaš, ono. Ali, brete, znaš, nisu nešto bitni, mislim, ne treba, treba obratiti pažnju na njih, ne treba ih potpuno zanemariti, ali ne treba da te pogađaju, brete, kontaš, ono kao, joj, sad ja treba da prestane da se bavim muzikom, jer ono, za, ne znam, godinu dana imam 50.000 pregleda. Ne, brete, nego super, ta pesma ima toliko pregleda. Hoću da nastupam pred više ljudi, ako imaš 50.000 pregleda na nastupu ti je 100, možda, razumeš. I to možda imaš 50.000 pregleda na više pesama, brete, kontaš. Ali, brete, samo treba, aha, dobro, ovo nije baš prošlo, pa možda ipak ova ideja nije bila dobra, aj probam neku novu ideju, znaš. Ili ova ideja je bila dobra, aj probam malo drugačije. Mi samo nemoj ponavljaš ideju, kao ovo je prošlo, sad će napravim istu pesmu, ko prošlo, to je često slučaj, brete, kontaš, ono. Pa meni se baš čini da, ono, industrija ide sve više u tom prodajnom smeru, znaš, da uopšte više nije važno, nego kao, znaš, nakupi neku publiku, znaš, stekni neko, imaš današnji slučaj, brete, ljudi, ne znam, reality zvezde, ono, znaš, kao imam, ne znam, 150.000 pratilaca na Instagramu, snimim pesmu, videli su me na TV-u, znači pesma ima nužno 500.000, znači tako negde, otprilike, da banalizujem. Ne pojma, ja stvarno na tu masu ne obraćam nešto pretarano pažnje. Mislim, svaka ima čast, ko voli, nek izvoli, bato, znači ni meni niko nije došao i rekao, nemoj ti da snimaš, brate, imao sam mikrofon, imao sam sve kući, brate, ko brani njima da snimaju. Tako je, tako je. Niko me ne tera to da gledam. Tačno. Izvoli, imaš širinu interneta, kopiraj. Ja, znaš, ono, stvarno ne znam, niti sam upućen, niti išta, boli me, tačno, samo raj, mislim, njima, oni to vole, verovatno, raj, da li raj to, opet ne znam da li vole muziku, ali vole, brete, pažnju. Vole, da. Kontaš, znaš, i ko voli, nek izvoli, neka cepa, brete, cica, mica, baka. Ko sve već hoće. E, sad samo mi kaži, pomenuo si YouTube kanal, zaradu, da li se može, odnosno kakva je zarada od YouTube-a? Pa mizarna, katastrofalna, ne od YouTube-a, nego generalno od streamova, mislim, to bože, šaka jada, brete, kontaš, ono, mislim, boje, ukucaš na Google-u, odeš, ukucaš, koliko mi treba streamova da zaradim 100 eura, brzi, deprimiraš se, bukvalno jako, jako loše, ali šta ćeš, mislim, to je... da te tera samo da izbacuješ što više kontenta. Da. I sad je fora da li ćeš ti da zagrizneš to, to je da li ti je stalo do toga da zarađuješ više ili ti je okej da zarađuješ manje, brete, ali Nemam pojma. Ko tam nekih stotinjak $200 da mi zaradimo mesečno? Pa da, malo, dosta malo. Dosta malo. Pa u čega? Mislim, evo, na primjer, znam dok sam ja vodio taj, pošto ja ne rukovodim ja više tim Beliefs, koja nam distribucija, ne mogu, smara me, to je ekstremno smara, kotaš. I sad imaš one varijante da ti se neko zakači na kanal, reklame i to, ne? Tu kao nešto više? Ništa ti ja to ne znam. Baš se ništa ne razumem. Ono, pokušao sam, vidio sam da sam debilčina za to. Ne, nisam ti, znaš, nisam ja najinteligentniji na planeti Zemlji. Ja znam da iščukam, brete, kontaš i da sviram nešto ko bajagi. Ne znam i da sviram, znam da napravim pesmu. Da bodeš. Dobro. I to je neki talent, što se kaže, od čega onda živeti, znaš, kao reper, ono... Ili kao muzičar, eto, a da nisi, da kažemo, ova branša... Pa samo puno raditi, brate, nemam pojma. Radiš nastupe, samo... Brate, obraćaš pažnju na to, obraćaš pažnju na publiku, brate. Znači, ne treba 100%, ako radiš muziku, brate, ono kao neki hobi, brate, nemam pojma. Nemoj da očekuješ ništa, brate, kontačno. Znači, ne očekuješ ni zaradu, ni ti kakav brate, neš ništa dobiti. Ne razumeš, jer gledaš to ko hobi. Ako gledaš, ako shvataš to malo ozbiljnije, nemam pojma, dobiješ ti tu nešto. Malo, ali dobiješ, brate, kontaš. I samo mislim da je potrebno izbacivati, ja bi ga prisiljeni smo da izbacujemo kontent. Mene nešto ne boli me samo da bude kvalitetan kontent. Mislim, evo, za primjeru izbacit ću album. Neću naredne 2 godine, verovatno ništa novo da izbacim, ali ću da izbacim spotove za taj album. Razumem. Znaš, ono, samo nastaviš to da promoviš što imaš. Jer je bitno masi, brete, kontaš, ali ljudi zaborave na album, brete. Znaš, ti izbaciš nebitno koliko je brutalan, brete. Kontaš ima jednostavno toliko kontenta da masa, ono, skreni se pažnja. I lutaju, brete, nešto drugo slušaju, samo je bitno da ih podsjećaš, kao aha, evo ga izašao spot za ovu pesmu, e sad ću poslušam opet ceo album, jer je i ova pesma dobra. Da, da, i ti spotovi danas, čini mi se, baš igraju ulogu, ono. Pa da, mislim, bitna je stvar, ima, naravno, ono, dobrih pesama koje uspeju bez spota, naravno, brete, nije to ništa, ne postoji neko pravilo, kao moraš snimiti spot da bi imao hit, ali... da pomaže, ja mislim da je bolje u tom nekom provotivnom smislu, ne kao ja sad izbaciš vizual u spot i to ti garantovani hit, nego jednostavno za mene lično u tom smislu, što sam ti rekao, izbacim album pa podsjećam masu na ceo album spotom jednim, nek ono promo svrhu ima. Jasno, i ljudi generalno vole ovako. Vole da gledaju muziku, brete, kontaš. Pa da. Žele da je slušaju, brete, vole da vide, brete, što se tu dešava. Ko si ti? Pa da, to nije da ih zanima samo muzika, hoće da vide kako ti izgledaš ili kako ne izgledaš, još da svi stavljaju maske, brete, ovi reperi novi. I stavljaju maske, mada da ja da tako loše repujem i ja bi stavljao masku iskreno, brete, kontaš. Dobre, da, ima smisla. Ali, brete, nemam pojma, nek radi ko šta mu volje. Jasno. Moram ovako da te pitam, da li imaš neku pesmu koju baš mrziš da nastupaš ili neku pesmu koju ne voliš što si snimio? Ne. Svaka ima svoj neki smešan moment koji mi je ga, a dobro smo. Nije ovo bilo, možda glupa pesma, ali ovo je toliko smešno da opravdava sve, brete, kontar. A da ne volim da nastupam, mislim, znaš, svaka pesma ima svoje greške, brete, ono, tipa, nemam pojma, Bekfleša žena debil, brete, brutalna pesma za live-ove, ali ja sam napravio, dobro je da pustiš pesmu, brutalna je za live-ove, delovi su dobri za live-ove, ali deo ima jedan koji je katastrofa za live, moj deo u versu, nije bitno, brete, ali da mrzim neku pesmu da nastupam, mislim, kao da me smaram, ne. Sve su okej. Mislim, dok god publiku radi. Nije to do pesme, nego, znaš, ako vidim da publika loše reaguje na tu pesmu, šta je radim, koji znaš. Jasno. A što se tiče, znaš, to sad pominješ, ono, to je nekako, čini mi se baš, ono, okvir nekako stare škole, da su ljudi zapravo brinuli o svojim nastupima, da su gledali sebe, znaš, kao performera. Danas mi se čini, mi živimo u nekom dobu da je važno samo da ti izbaciš pesmu, budeš viđen na toj nekoj platformi i da li već, a da su nastupi mahom ono playback, tako mrtvi, ono... Pa znaš šta, ja sam isto bio u fazonu mas radi na playback, to mi je malo ono gej, ali nisu mrtvi. Upravo to fora, brete, kontaš. Mislim, evo, nemam pojma, brete, masa pusti pesmu, brete, i samo repuje preko nje, mislim, kažem, nastupe koje sam gledao uživo, što su većina domaći izvođači, jel? Bude to dobro, boli masu, znači, publiku tačno boli, da li si ti na playback, to 2% nas, znaš koga zanima? Mene, tebe i nas koji pravimo muziku, ove ostale, tačno boli, brate, da li ti slušaš pesmu ili bit? Njima je bitno kako se ti ophodiš prema tome što ide iza, razumeš? Bitno je da ne ispadneš jako, da ne zaboraviš tekst, mislim možeš i zaboraviš, ali napravi foru od toga, brate, naš stani kad treba, uzmi dah, naš taj playback isto ima svoje prednosti, koliko je mane, ali ima mane, kažem ti, za mene i tebe publiku ne interesuje, brate. Mislim da jednostavno publika, naš, sad već naučena na to, aha, dobro, idem da slušam rap, šta, mislim, bar pričam o rapu i trapu, pošto tu se koristi najviše playback. Mislim, znaš, ne koriste u R&B u toku, ja se bar nadam, nema pojma. Pa da, nadam se da ovi što znaju da pevaju, brete, nema pojma. Mislim, ono, jazz nastupi na kojima sam bio, znaš, ne koriste nikakve playback, možda ima neki backtrack za neki instrument koji nisu u mogućnosti da izvedu, ali to je to. Jer, znaš, kako sam ja odrastao i išao na te rap događaje i sećam se, ono, par ljudi su me oduvali, znaš, kako uživo zvuče, ono, ne znam, tipa Sale Truo, kad sam slušao, vrete, lik je identičan kao na to. Nisam ga slušao live. Ma vidi. Alice. Nema, recimo. Prate, i identičan, znaš, i onda i čak ti ima i malo i bolji performans kada ga čuješ uživo, razumeš, a danas nekako, znaš, pogledamo tih nekih repera, neke nastupe, mislim, većina njih su otišli u neku, ono, komercijalu, što je okej, ali, znaš, i onda pogledam im nastup i kao, a ovo, brati, kao, pa ja ste joj gledao u Beku Hangaru, bilo je 300 puta bolje, kao, jezda nas je bilo 20, ali bilo je mnogo bolje, znaš, kao, nekako mi se čini da je ta grana industrija onako malo umire. Pa, nemam pojma. Stvarno ne znam, možda ja biram događaje na koje idem, nemam pojma, ali na većini nastupa na kojem sam, mislim, nisam nešto na puno nastupa bio proteklih godinu i po dana, ali evo, na primjer, bio sam na Exitu, ne znam da li se to računa, brate, ono, ovaj stage koji je bio, mislim, ljudi koji su nastupali, znači, gorelo je, brate, ali stvarno možeš se naračuna, ipak je to festival. I ipak dođu. Znaš ko nije goreo? Mi. Bilo je jako puno ljudi, ali smo izvodili pesme koje niko ne zna, svi su čekali ako umrem danas i ono, nismo to odradili, da smo bezobrazni, brate, kontaž, masa stojala, ovako čekala, kada je krenula braća Dijas, svi kao idemo gada. Ali, mislim, evo, na primjer, Bora je imao fantastičan nastup. Čovjek je neke pesme imao vokale i za neke pesme nije. Ceo nastup je bio bomba. Razume, FTP, je li ima potrebe da govorim, brete, kontaš kako je bilo, brete, bilo je jako dobro. Oni su generalno baš... Znaš, likovi su genijalci za live, brete, mislim, generalno. Ono, Space Nox i Kenneberry, Crni Cerak, mislim, sve je to bilo, ono, ludnica, brate, kontaš svi, ko smo, mislim, sad da li je to meni ili tebi, kao, da li su oni dobro nastupali, ne da li pevaju na playback, buraz, publika je bila u delirijumu, brate, kontaš, tako da koga boli... Neka stvar, razumem. Kada posmatraš, znači, ako nosiš status nekog šaljivog repera koji je, ali kao... radim malo neozbiljniju muziku, tako kažem, a rap kao rap onako dosta je poznat kao po tom nekom društvenom angažmanu, ti nekim socijalnim tematikama, teškim temama, bla bla bla. Kako ti posmatraš taj, da kažeš, malo ozbiljniji rap, naročito kod nas, i smatraš li da se išta postiže? Ma kakve? Najbolje što možeš s muzikom da ureši da raspoložiš masu, a ne da ih bedačiš sa nekim glupostima, druže, i da ih mračiš. Mršu p***. Razumeš? Ne, brate, znači socijalni angažman je po meni da jednostavno utičeš na raspoloženje ljudi, a bez nije nikad ništa dobro postigao, brate, kontaš, tako da nasmeji masu, brate, raspoloži ih, nek budu veseli, brate, kontaš, nek imaju neki, znaš, zato što jesi samo problemima, niko nije predstavio neko rešenje, brate, kontaš, nego samo nešto, mislim, možda ovako nešto sa strane, ali toliko im je loša muzika da neću sigurno da gledam što oni rade sa strane, kao da li se nešto cimaju po svojim opštinama, nešto boli me tačno. Da, to smo ustanovili. E sad, ovako, šta ti je najveći cringe kod repa generalno? Pa to! Kontaš. Baš to, kao što se trude ljudi. Ma da, buraz, kogod se nešto trudi, kao da nešto shvata, kogod shvata nešto previše ozbiljno, ti si mentol. Znači, ono, brate, pojedete, brate, ono, nemoj, brate, ništa nije ozbiljno, ništa, mislim, buraz, ono, samo se dobro zajebaju, mislim, ko će, brate, stavno bude nešto nervozan i besan, ja bi zgoreo, brate. Znači ja mrzim kad sam nešto pola sata neraspoložen, brate. Ja sam više nervozan zbog toga kako se ja osjećam nego zbog situacije koja me dovela do toga. Razumeš? Samo, brate, sad, znaš, raspoloži se, brate, iskuliraj, nije sad tako sr... Crći ćeš svakako, umrećeš, brate, da li ćeš sutra, da li ćeš za 80 godina, koga boli k***, samo nek ti bude dobro, brate. A ne kao, a, ovi ovako, ovi onako, brate. Napravi sebi da ti bude dobro, a ne da kukaš, brate, kontaš. Kontam. E sad, ono što se nekako promiče, ja bar imam utisak da masi ono promiče pred očima, da ti kroz tu neku šalu, kroz taj neki zabavniji tip muzike zapravo možeš da kažeš mnoge stvari. Ja recimo kod vas, kao sve što radite, jeli u okviru Klike, Bekfleša, ja čujem, znaš, ima tu i satire, ima tu i neke kritike. Jel misliš da ono publika tu uopšte prepoznaje, a su svi ono samo kao ha. Meni sve jedno, znači me dogod dobro zabavljaju. Da. Znaš, mislim, ono, neko će da skota nešto, neko, mislim, ništa mi to ne radimo, kao je sad ćemo mi tu nešto provučemo, nemam pojma. Mi snimamo kako se nama snima, brate, sad da li to nekad nešto kritikujemo, da li ispadne da nešto, mislim, svako, znaš, pročita kako hoće. Razumeš, samo je, mi znamo šta smo mi zapravo mislili, a nekad ni mi ne znamo šta smo mislili, iskreno ti budem, tako da, samo po meni, mislim, kao sve, brate, samo bitno dobro se zajebate. Razumem. E sad, ono staro, čujeno pitanje, omiljeno repersko, stara ili nova škola? A stara. Zbog? A ja sam odrastao s to. Jel smatraš da ima... Mislim, ja sam star već, to što je to sada postala stara škola, to je moj problem. Da, meni je bilo baš novo. Da, pa i ovima mladima će ovo postati stara škola nekad, razumeš, što sada slušaju. Sad, šta smatraš da je kvalitetnije? Znaš, ima dosta tih sad nekih starijih rapera, znaš, kao sve ovo što novo što se pojavi, kao, a, to nije to, znamo pravi rap. Znaš, smatraš da ima kao neke razlike? Smatraš da je ta starija muzika kvalitetnija? Ba nije nužno kvalitetnija, vrete, samo, znaš, imaš i ljude koji kažu, ovo staro je s***. Razumeš, i ko šta voli, vrete, razumeš, ja volim to starije, jer to me više radi, ne kažem da mi je novo sve đubre, vrete, samo mi veći procenat novog mi je, ono, a opet možda nisam toliko, znaš, nisam živeo u 90-ima, pa da znam sve što je izašlo 90-ih, nego, znaš, svako malo na nešto naiđeš, a sada ispratiš sve što izlazi, a većina je đubre, možda i tada većina bila đubre, samo ja nisam bio u toku jer nisam postojao, brate, kontaš. A i opet nekad je bilo taj moment, neki ljudi su odlučivali šta će da završi na radiju, šta će da uopšte da završi, jel? U prodaji, sada svi snimamo kući, vrete, kontaš, ko zna da li bi mi, ono, 90-ih smeli išta da snimamo, izbacujemo i tako dalje. Da. E, misliš da nedostaje ta uloga danas tih, ono, ljudi koji će da kažu, e, ovo je dobro, ovo je loše? Kao urednika i to. Pa da, treba neko da, ono, mislim, nije to kao da određuje, nije, ja to ne gledam kao određuje, nego čisto da predlaže, vrete. Razumeš, da se predlaže, ovo je okej, ovo nije okej, mislim, Ima toga danas, to sti kao neki internet kritičar i to sve, ali mislim kao i tada ja mislim da oni samo izražavaju svoje mišljenje. Sada ko će njihovo mišljenje da uvaži, to je veoma subjektivna stvar. Ali mislim da fali, mislim da neko mora da prezentuje, zato što mislim, nemam pojma, nama izvođačima bi to olakšalo posao, zato što mi smo sveli smo se na to, na Instagram šerovanje, razumeš? Ko će da podeli pesmu, koliko ljudi će da podeli pesmu i to nam je jedini promo, nemamo nikakav, mislim, možda ima, brate, ono par nekih ljudi u Srbiji koji su u fazonu kao je, evo, ovo je taj radio, slušajte ove i ove, ovo je dobro, ali uglavnom je to neka, mislim, evo kažem da je loša muzika, nego nešto što meni nije, ono, ne slušam to. Meni nekako, ja baš mislim da, brate, fale ti neki gatekeeperi, da fale urednici, jer ono danas baš svako može da snimi, znaš ono, što je i dobro. U jednu ruku je dobro, ali gomila nekih ljudi koji pre nisu imali uslove. Inflacija muzike, vredno. Da, ali je vrednost, ono, nešto opala. Inflacija muzike. Imaš jako puno, bukvalno, imaš puno proizvoda, sve je minimalno vredno. Da, to jeste riskantno. Mislim, ono, uvek, sve nađe, brate, publiku, sve nađe, uspeh, sve nađe, ne znaš, ono, kako kažu, niše ili šta god, svako, nađeš svoju nišu, brate, nađeš neku svoju publiku, izgradiš i to je to, znaš. Jasno. E, sad, kaži mi, što se tiče tih nekih starijih repera, naročito kod nas, pre ove, da kažeš, pre interneta, svi su bili underground, znači nisi mogao nikog da vidiš na TV-u, ma radio je ono bio sam snova. Pa ko je steo da stavlja rap, to je ono što smo malo pre rekli, znaš, imao si urednike koji nisu teli da vide rap, misliš šta, imao si Đusa na BK, ono. Tako je. E sad vidiš, sad se desilo obrnuto, ti si sad s internetom, ono, došao do te mere da ti je rap, ono, sad nekako mainstream. Mislim sad, i sad dolazi taj moment što ti stariji, koji nisu napravili taj neki rezultat, nisu imali tu priliku, oni sad kao, to nije rap. Znači, kao, okej, nije rap, stilski, izašao je, razumeš, van, ono, malo okvira, ali kako ti posmatraš tu komercijalizaciju uopšte, što su se spojili ti neki žanrovi, malo turbo, malo ono što se prilagođavaju, ovaj... Samo napred. To, a? Ma da, brete. Ma samo neka cepaju svi, brete. Iskreno, mislim, ima hrpa s***, mi ne z***mo, brete. Ali, ako je to nešto, misli, ko sam ja tu, šta ja sada se nerviram oko nečega, ne slušam, brete, ono što mi je dobro poslušam, mislim, sve poslušam, šta mi je dobro poslušam još jednom, ne dva put, šta mi je, brete, s***. Ne poslušam nikad više u svom životu, osim ako nije slučajno negde se zadesim gde je ta očajna pesma, ono, se dešava na zvučnicima. Sob, znaš, on niko ti ništa ne tera, brete, da radiš, ali... Šta je bilo pitanje? Pa to, ono, kako posmatraš tu komercijalizaciju? Ma da, mislim, neka cepaju, brete. Znaš, stvarno, ono... Svi imamo nešto od toga. Mislim, kada pričamo o toj komercijalizaciji repa, jel, mislim, naš mać će kao, aha, dobro, rap, mislim, sad ja već mislim da je rap došao do tog nekog, mislim, davno je došao do globalnog nekog nivoa. I dobro je, čuješ nešto, brate, kontaš i onda istražuješ nešto drugo. Mislim, tako sam ja otkrio hrpu repa, brate, čuješ nešto i kao, aha, vidi ovaj lik, ko je ovaj lik? Ukucaš njegove ime na Google-u, šta je on radio, mamu mu j***te, kontaš, odeš, poslušaš, pročitaš šta je on radio, viš, možda radio nešto dobro, možda neki njegov ortak radio nešto dobro, znaš, nema pojma, tako da sve ima nešto, ima pozitivnih tu stvari, a sad da li je muzika dobra, ba, nekome dobra, nekome loša. Da, ali dobro, ono, generalno sad vidiš, ono, imaju, znaš, neki reperi su izbukli, tu neke pevačice su pogurali to neko svoje ime, znači otvoren je, znači tebi, da kažeš, pristup toj sceni, hoćeš praviš pare, evo izvolite. Pa jeste, mislim, znaš da meni je dobar, ono, da kažem, fenomen Crni Cerak, brate, kontaš, zato što oni nisu, to što si rekao, nisu zvali pevačicu. Tako je. Nisu zvali nikoga, gledaj su, razumeš, su pronašli, brate, kontaš, šta radi, bre, ovaj glupavi narod, brate. Ovaj napađeni narod koji ne zna šta će od sebe, ma radi, bura samo... Samo ovako. Ma da, vrete, kontaš. Ali fore, ne bi ni oni bili da su tu da jesu, da su loši reperi. Oni su da ja reperi. Da. E pa, znaš šta, to mi je ono neki fenomen. I producenti, izvini, Latko odličan producent, Kela je, brate, brutalan producent. Mislim, našli su, imaju svoj zvuk, brate, napravili su svoj neki zvuk. Da li je to pod uticajem nečeg drugog, nije ni bitno, brate. Iskrojili su neki svoj poket i to je, brate, masi do jaja. I meni je veoma drago zbog toga, brate. E sad, dosta ima repera, znaš kao, hoće isto to, znači hoće isti taj fazon, jer ljudima često to deluje, znaš, kao prelako. Znaš kao, ma šta ti si kao uzeo šargicu, kao napisao sam redova, otpevo ovo ono. I sad kao svi hoće taj neki fazon, ali retki su ljudi kao što si sad recimo pomenuo Crni Cerak i kao što je bio recimo to je za mene Fox. Znači da su to ljudi koji su baš izašli s repom. Znači ti kod njih nećeš čuti ono, nema... Nema kompromisa, nešto brate. Mislim ima, ali je i dalje rep. Baš minimalan. Da, i dalje dobro repuju. Možda je drugačiji ritam, možda je drugačija forma pesme, ali dalje su te neke njihove linije upečatljive ili refreni ili šta god, razumeš. Mislim, upravo si to za Foxa, brate, kontaš, mislim. Oni su jednostavno dobri reperi, brate, i znaju kako da naprave dobru pesmu, brate. Niko im to ne može osporiti, brate. Pa to. A sad kome sviđa? Pa većini ljudi se sviđa. Kao znaš. Razumeš, i meni je mega drago zbog toga, jer draže mi je da vidim, brate, Crni Cerak i Foxa, ne bi to da li ja to slušam svaki dan, ne slušam, brate, poslušam kada izbace nešto, ako i tad poslušam, nakon mesec dana, razumeš, jer ono, nije to nešto ja slušam svakodnevno, ali čuješ ono, jer je ono, hoćeš da čuješ o čemu se radi, brate, ali većini ljudi je to naš, ekstra, i meni je drago, naš, jer to je uspeh za sve, da kažem, nas, jel, koji potičemo iz sveta repa, jel. Tako je, ja se dosta slažem s tim, ali eto ima dosta, da kažem, neki tako sujetnih ljudi, ali... Ma koji ih neka slušaju, brate, niko ih ne treba slušati išta, brate, odaberi šta hoćeš, slušaš, mrš. U krajnjem slučaju, da. Ajde, brate. I sad, ta nekako, ta scena naša, generalno estradna, mislim, to kad doćeš da dođeš do neke baš šire publike, ono, naš milionske nastupi, vamo tamo, ceo Balkan, da ne pričam, dijaspora i to sve. E sad, dosta mi je čudan taj fenomen, jer kao, znaš, sve ti je dostupno, možeš, izvoli, evo ti 50 primjera, ovako se radi. E sad, koliko ti tu možeš, šta misliš, koliko je ta naša scena uopšte fleksibilna da ti dođeš i da doneseš neku promenu? Eto, recimo, Fox i Crni Cerak su na neki način u tome uspeli. Znači, oni su rekli, ja radim ovo, ja od ovog ne odstupam i ja ću biti tu zajedno s pevačicama i svim ovima. Okej, uspeh manje više, znaš, neću ja nikad biti ono Sek Aleksić, ne mogu napunim arenu 10 puta u 5 dana. Ali ne mora da znači, možda i hoće, ja se nadam da hoće. Pa i ja, ono, ali... Znaš, da li ti možeš na toj našoj muzičkoj sceni, znaš, da dođeš i da budeš game changer? Koliko to ovde uopšte moguće? Može, brate, sigurno, mislim, šta su Cobi i Rasta uradili? Promenili su estradu, brate, promenili su oblik muzike u Srbiji, brate. Mislim, ja ne znam, ko god to neće da priznaje, živi u zabludi, brate, kontraš. Nepoli koji su pred 10 godina promenili su lice muzike u Srbiji, brate, kontraš. Jer su slušali šta se dešava preko, mislim, to sada svi rade, normalna stvar, mislim, uvek se to dešava, znaš, čuješ šta je preko, okej, sve to kao i Crni Cerak. Drill je popularan, ajde radimo drill, brete, kontaš, ono, ajde ga, ali radimo ga jako dobro i radimo ga na svoj način, zato su se probili, brete, kontaš, samo, ono, isto kao i, to što kažeš, ne znam, kod nas nema pojma, ko je popularan, Relja Popović, brate, kontaš, ono, Teodora, tako to, šta oni rade? Rade, brate, reggaeton i afrobeat, brate, a da odeš sada na Billboard, pola ti je reggaeton i afrobeat, ostalo je Taylor Swift i dve, tri trap pesme. Ali reggaeton i afrobeat su ono, to masa voli, brate, znaš, nije bitan jezik, bitno je, brate, bitna je melodija, ritam, brate, ali to radi, kod od nas zna španski, niko ne zna španski, ali svi slušali smo Daddy Yankee, a pre 15 godina sad sluša Bad Bunny, ne znam, nijako, razumeš. Mislim, znaš, samo radiš ono, ali u Srbiji, mislim, zato kod nas, ja mislim da ima toliko uspešnih izvođača, jer stvarno svako donosi nešto svoje. Znaš, mislim, sad da li je, kažem opet, da li ću ja to da slušam, verovatno neću, ali ja nisam bitan, ja sam manje onaj procenac, razumeš, bitna je šira publika koja je to super, razumeš, to je bezbrižna muzika, ono što sam malo pre rekao, osjećaš se dobro dok je slušaš, razumeš, bezbrižno, to je to. E sad, nekako ja to vezujem za to, baš to što si pomenuo, znaš, krenuo taj drugi talas, znači, ta sfera digitalne muzike, to što kažeš Rasta, Cobi, znaš, konačno je Grand, ono, izgubio neki primat i došle su neke nove forme, implementirao su tu neki trap, neki house, ubrzali su se svi, ali svi su se stopili u taj neki fazon, ali čini mi se da je zajedno s tom, a vuku svi korene iz Granda, jer ne bi bili uspešni da nisu povukli i uticaje Granda i ovoga. I desio se ono jedan specifičan miks, znaš, nam sad i Tanja Savić i Kačke dole mafije. Da, znaš, super. Meni je to super. Znači, to je ono zlatno doba Tanjine karijere, brate. Znači, realno, imala je najjače pesme tada, brate. I Maja Berovic, isto. Maja Berovic sa Đalom i Bubom, znaš, ono, mislim, Dara sa Rastom i Cobijem, znaš, ono, mislim, Ana Nikolić i Rasta, vrate, mislim, a je brak koji koga briga. To su pravili, mislim, ona je njena album, kako zove, labilna, jel šta? Te, vra. Jedan od boljih, slažem se. Za tu industriju baš je ono sto u glavu. Ma te, bra, vrhunac, znači, ono to razbija, vrate, kontačno, mislim, ko kaže da ne sluša, vrate, ili da ne zna nijednu pesmu, taj lažavčina teška. Ili živi u buretu. Živiš u buretu, mislim, to je sve super, vrate, znaš, ono. Ja se slažem, brate. Dobar crossover i potreban je bio, neophodan je bio, brate, mislim, za evoluciju, mislim, stvarno bi bili zatucani mentoli, brate, kod država da nismo evoluirali od toga, brate, od naš City Records, Grand produkcija, sve odvojeno, imaš Željka, imaš ono Brenu i, znaš, ono te sfere, imaš pop, napokon se sve stopilo, brate, i svako ima svoje parče neko, razumeš? Ispostavit će se na kraju, znaš, ono, da ne može, ono, ni underground da živi, brate, bez estrade i obrnuto, razumeš? Ne može i to je super stvar, brate, kontaš, mislim, znaš, ono, došli smo, ja mislim, jednostavno u to doba na planeti Zemlje, brate, ono, puno žanrova se napravilo, proteklih 30 godina, ko zna koliko novih žanrova, i sve se to neko, sve utiče jedno na drugo, svaki žanr ima uticaj neko, znaš, ono, čućeš, brate, trap pesmu koja ima apsolutan uticaj iz metala, brate, kontaš, ali ne čuješ na prvu loptu, brate, kontaš, ali, ono, čuješ taj, ono, ta progresija, brate, to je metal, brate, kontaš, samo što je spakovano u neki, ono... Novi žanar. Da. E, a što se tiče, znaš, od kad su se implementirali i reperi kod nas, muzika je postala eksplicitnija, znaš, ono, pre si imao si ona scene da ti je, ne znam, ono, Vesna Zmijanac i ta, znaš, estradna muzika uvek je... I Rambo. Da. Radili su. Imaš ti, znaš, ono, ali nikad nije ništa, znaš, ono, sve po PS-u, nema psovke, nema ničega, a danas mi se čini da je ova opšta muzika estradna, ono, kokain, belo, razumeš, svuda se sad već gura, razumeš, nešto što... Nije više toliko suptilno. I nemaš, ono, znaš, sad je pop muzika postala, ono, povukla je malo undergrounda, jel misliš da treba da postoji jasna granica, da neko kaže, e, ljudi, ovo je, znaš, vi ste estrada, vi ćete... Ne možete vi to. Ne može nikom niko ništa da govori, brate. Pa, to je danas postalo tako, čini mi se. Ne, pa ni ne treba, brate, ja jedno što, znaš, treba sve da se pravi, treba sve da se proizvodi, brate, kontaš. To da li se meni tebi sviđa, to ništa sve biti. Sve treba se pravi, razumeš? Sve treba da postoji, jer ono koji zvuča loše iz toga, taj... Znaš, sve je subjektivno, ko će kako da percipira neku muziku. Jedino što mislim, ajde, kao, možda bi trebalo da postoji neki, ono... Po meni, na primer, deca možda ne bi trebala slušaju čak ni mene, razumeš? Ne, mislim, Bekfleš definitivno, moj album je malo, možda manje eksplicitan, ali, znaš, Kite i Jaja, to sve, ba to nek deca otkriju kada krenu, znaš, ono, dođu 7. i 8. razred, neko može čak i kasnije, razumeš? Ali mlada deca ne treba slušaju, ono, treba, mislim, znaš, ja nisam, meni su Keva i Ćala verovatno puštali, ne sećam se, razumeš, ali... Verovatno mi nisu puštali Vesnu Zmijanac, brete, ali to je tad bilo eksplicitno kao, Možda, nemam pojma. Ali sad pazi ovu scenu, ti sad dođeš, ono ti pustiš, brate, ne znam, svom detetu, mislim, kao slušat će sve što je popularno danas, evo uzmeš sad ovaj trenutak, imaš dete popularan gdje je, ne znam, ono, Ralja Popović, i ti, brate, pustiš da je ono, kao uključiš, brate, TV i kao u sobi puno i da imamo moj gram si kokaina, kao, brate, ono, ga da nađem pesmu da nema kokain u sebi, kao daj, vrati mi pevačicu, ovo nek peva kako neko ostavio, razumeš, šta ću s njima, razumeš? A ima toga, samo, znaš, upravo to mislim da je ono, na roditeljima, mislim, stvari vaspitanja. Kao da ne daju deci slušaju ništa. Pa nije da ne daju, nego da, znaš, mislim, moji roditelji meni nikad ništa nisu branili, razumeš? Nego ono, ovo je, ja mislim da je ok, mislim, moji roditelji nemaju veze s muzikom, ono, pre svega, razumeš, ja sam taj koji, ono, znaš, dobijaš od nekog muziku, pa otkrivaš novo na internetu, pa ono, treš ti sobe i ono, uđe ti keva i kao, kakav ti je ovo glupost, ili je ovo je baš prijatno, ili je ovo je okej, isto tako i ćale, razumeš. I jednostavno mislim da je taj moment, ono, mislim, kažem iz ličnog iskustva naša, ono, meni ništa nisu osporavali, a ćale mi govore, a meni je ova muzika s***, ili a ovo mi je super, ili, znaš, kao nešto moje ide iz sobe, kao, ovo ti je dobro, ili ovo ti je s***. Razumeš? Kao mama, izađi sa ono, ovo nije iz tebe. Da, how you doing, son? Ali, mislim da jednostavno roditelji treba onako, ne treba ni da smaraju da budu sad kao ovo ne smiješ slušati ili ovo moraš slušati, jednostavno da daju neke upute ili savete. Mislim, ja bi, da bi mi bilo drago da su moji roditelji više bili upućeni u muziku, nego što ja su da, bilo bi, ali sad šta sad nisu. I jednostavno mislim, evo na primjer ujak je meni puštao muzike, govorio mi nemoj vas slušati. Kakav to rap slušaš i slušaj Afriku Bambatu i hvala mu na tome, nešto kada bi ja čuo za Afriku Bambatu, verovatno sa svojih ono 17-18 godina tek, ali sam ga otkrio sa 11 kontaš. I kao aha Afrika Bambata, ajde daj još neke, evo ti Grandmaster Flash, uj***, ono naš kao. 12 godina otkriš muziku iz 80-ih, znaš, meni to nije bilo bitno da li je to muzika iz 80-ih, meni je bilo brutalna muzika, razumeš? Jednostavno mi za neko, kao što smo pričali malo pre za te editore, moderatore, jednostavno u svakom dečijem životu bi bilo dobro da postoji jedan ili više moderatora, što za muziku, što za umetnost, što za, mislim, generalno umetnost i tako neke stvari. Jasno, ali da bi ja onako, znači, mislim da bi trebalo da postoji ta neka granica, znaš, da se zna, ako ideš viralno, moraš baš malo kulturni, ako ćeš baš da ideš to, ono, 500 miliona ljudi, nemoj, vato, ne moš ti da mi psuješ, ono. Ali to ti je obrnuto. Pa, nažalost, ono, čini mi se da sad, ono, su svi skontali, znaš, evo ti sad pesme ove, brate, što kreću, ono, psovka, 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 i onda mi je malo to paradoksalno, kao, brate, vi ste pop kulturni. A ja nemam ništa protiv psovke, mislim. Jasno, ali, znaš, i tvoja muzika je takva u celosti, razumeš, ovo su ljudi koji kao prave, znaš, ono, pesme za široke narodne mase, ali ono, imaš baš neke pogrešne motive. Ba ne, ja mislim da nije problem psovka, možete reći, brete, mislim, 1000 puta, brete, ono, ali bitna je tema celokupne pesme, razumeš, meni nebitno da li će ona lupom u pesmi bipu i šta god radi, brate, i kontaš u pesmi 20-orici likova. Nije bitno što je ona rekla nego što je 20-orici likova. Razumeš? Mislim, ono, nije bitna psovka, bitno je šta je ono pozadina priča, razumeš? Ona, možeš ti je samo biti brate, kome treba, brate, kontaš dečku, brate, ko, znaš, neko ko će da te, ono, ko je zaslužan toga, razumeš, a ne kao sad ću se bacam i razumeš. Gde stignem. Da. Kontra. Ali iskreno i mislim da nisam ja primetio u muzici da nešto sad se toliko ta neka, uglavnom su neke teme, ono, i dalje je između jedne devojke ili jedne devojke jednog dečka ili dečka i dečka ili devojke i devojke, razumeš? Uglavnom je to nešto, ta neka, ali toliko se žele da je to sada i ne znam, ako masa to shvata da je skandalozno, pa ne treba da pevamo o ljubavi uopšte. Razumeš, meni samo taj moment, nećemo, znaš, ono, Sodom i Gomori, brete, kontaš, ono, a ima i toga, ja, na Krleuša, da. kažem ti, ono, ima, baš se ono, uzima se polako. Pa da, mislim, samo treba, znaš, možda ne treba tako pretirivati, ali opet, mislim, ja sam isto pevao ti, mislim, pevam i dalje, je, tako, ali opet mene se shvate kao nekog, jel, humoristično, kao. Tako je, pa to ti kažem. Da. Znaš, to je u skladu nekako s tvojom ulogom i ti si tako i nastao, znaš. Ali ne znam se, ja nemam ništa protiv toga, da li je ovo učestvo ili ne, znaš, ali... Jednostavno, ko voli, nek izvoli, vrate, kontaš, samo mislim da deca ne treba da slušaju te stvari, jednostavno u njihovom životu, a sad ako neko 20 godina sluša gluposti, da, izvoli. Buraz, slušaj gluposti, slušaj ono, o porgijanju na kokainu, vrate, kontaš, ono, tim, ono, jako lošim akcijama, vrate, kontaš. Slušaj, brate, šta god ti volje, jer ono, svoj si čovek, ali deca jednostavno ne bi trebalo da slušaju, brate. Gluposti. Pa da, čak možda ni, kažem, ono sam rekao, možda ni mene ne treba slušaj, ja sam eksplicitan za decu, možda previše, brete, razumeš? Kaži mi, pošto se baviš produkcijom, to i studiraš, koliko ti je to sve pomoglo da se izgradiš kao muzičar? Studiranje ili produkcija? Pa produkcija, znači taj rad s druge strane, pošto si performer i producent. Da, pa mnogo, brete. Mislim, znači, ono, naš... Mislim, mene zanimalo, ono, i dalje me zanima, ne da me zanimalo. Zanimalo me ceo taj put signala i Albert, zato sam mi pisao Fox, razumeš, kako dospe od mene do ovih vamo. Znači, sve i live-ovi, i distribucija, i sve to, razumeš. Sad nemam pojma koliko mi je pomoglo, pa verovatno jeste, ne mogu kažem svesno nešto da sam kao... Ali pomogne ti, tipa... Znaš, mislim, ja sporo učim dosta, razumeš, jedno, znaš, primjer skontaš, aha, dobro, ova pesma možda super zvuči u studiju, ali katastrofa će da zvuči live. Ali sam to naučio tako što sam snimio tu pesmu, izbacio i bude jako popularno, jedno dođeš na live, zvuči katastrofa i ne možeš više nikada je radiš. Razumeš, tipa striptizeta u Bekfleš, ne možemo radimo live, ni ja ni Andrije. Snimili smo u tom jednom danu smo je snimili, tad je ispalo dobro. Nikad više nismo uspeli da izvedemo ni ja ni on to i pritom naš tehnologija, malo tu nacrtaš melodajn autotune, na live-u nema toga. Da. I kako ćeš to da izvedeš? A mi smo oni tipu koji nose bitove, a ne pesme sa sobom. Jasno, gledam. Ali ovako kao u tom nekom smislu, ne znam, recimo ja kad sam radio, meni je to bilo, znaš, ono, slušam beat i onda, znaš, snimim nešto i onda sa ove producentske strane budem kao, aha, uz moj glas ovo neće nikako ići, znaš, onda prepoznaš šta možda pevaš, kako možda pevaš, šta možda uradiš, šta i čini mi se da je nekako, naročito danas, ono, većina muzike ili konkretno ako rap pričamo, to je, danas to je postprodukcijska muzika, znači, ono, da pustiš ljudima demo, ono, užas, razumeš. E sad, misliš da su producenti zapostavljeni, a naročito kod nas, da se ne kredituju onako dovoljno? Pa nemam pojma, mislim da da, zato što je za većinu producenata potrebno da postane izvođač. Mislim, ja, na primjer, Cobi, brate, najjači je. Činjenice. Znaš, ono, lik je najjači, ali nije niko znao da je najjači, niti je, da kažem, jel oficijalno bio najjači dok nije krenuo snimao svoje pesme. Pa da. Razumeš, znala je šaka nas, brate, ko je Cobi, brate, i šta radi. I koliki je kredibilitet ima. Koliko je dobar, brate, je, razumeš. Te kad je krenuo izbacao svoje pesme, svi su bili, aha, ne razumeš, ko je ovaj batica. Tako, mislim da su zapostavljeni, ali mislim da ide na bolje. Razumeš. Nemam pojma, mislim, evo, na primjer, da ne pričamo samo o mainstreamu i underground scenama, na primjer, Summer Deaths, brate, iz Icera, Letnje smrti, brate, Miki je, da ne kažem, na toj alternativnoj sceni, pa ja ne znam da postoji, ono, trenutno, da kažem, traženiji producent. I s razlogom, on je odličan u tome, brate, kontaš. Znači, savršeno se uklopi u svakog izvođača sa kojim radi, i, brete, a opet stavi svoj pečat na to neki, ima svoj zvuk i mislim da ga stvarno dosta masta ceni u tom svetu i mislim da sve ide, da generalno ide sve bolje, a sad to što opet, eto, rekao sam Cobi, Summer Dads, možda još ima par tih nekih ljudi koje možda nabrojiše u jednom i u drugom svetu, ali generalno ide na bolje, nije samo reper u prvom planu ili izvođač. Da. Obraća masa pažnje na zvuk. Da, to mi je drago, čujem, jer ono čini mi se do današnjem dobu, ono, 60% pesme, ono, čini mi se, čini producent, kako? Pa, po meni producent, ono, čini sve, brate, mislim, zavisi od pesme do pesme. Neke pesme, ono, mislim, što više ideš u mainstream, to je više, da kažem, naš pevačica, taj koji izvodi pesmu, pevač, pevačica, on je samo vokal, verovatno nije ni napisao tekst, nije učestvovao u bitu, ništa, njemu je napravljena je pesma za njega ili za nekog drugog, ali ovo je naseo, njemu se prodalo, razumeš? Dok, jel, mi kao malo alternativni i šta god, mi, mislim, nema pojma, ja ne sarađujem toliko okolo sa ljudima, ja radim unutar Kite i Jaja i to je to. Gledamo da, naš, znamo se, družimo se, poznajemo se i nije samo kao, da kažem, biznis, jel, kao sad ćemo je napravimo pare od ove pesme, nego ono više na neko kontakta i kao planiranja na duže staze, jer nećemo napraviti samo jednu pesmu da zaradimo od nje ili da imamo, da napravimo neku publiku, da kultivišemo masu, nego moramo napravimo više pesama, moramo napravimo EP ili album ili više projekata i tako dalje. Jasno. Što je okej, ali u svakom slučaju mislim da producenti dobijaju sve više i više na značenju. To je dosta dobro za čuti, jer imaju dosta više posla. Znači, baš imaju posla. Ono, danas... Svi oče snimaju. Pa da. A ima puno talenta i, znaš, stvarno, kogo žele se oprobao u muzici, treba, jer možda stvarno, znaš, ja baš razmišljam, možda je moja baba bila, brete, jako talentovana za muziku, jer meni niko nije bio u muzici iz porodice, brete, kontaž, niko, apsolutno. A možda neka baba bila talentovana, samo se nikad nije oprobala, čoveče, razumeš? Pevalo baš, ti razumeš, i to je to. Znaš, mislim, ajde, ono, Kevina Keva svirala harmoniku, brate, ali nije ona ništa sad nešto, znaš, bila vaspitačica, svirala harmoniku usput, a možda da se potrudila za to, da je imala uslove za to, ono, kao što danas svi imamo, možda bi bila znaš, ko zna šta. Tako je. Tako je, mislim da svako treba da se oproba, ali na producentima je da kažu, bato, nije ovo. This ain't it. Ali opet, mislim, i mi smo malo ono, brate, kontaš, ako neko spreman da plati, reći ćemo, pa dobar si. Ma ne dobar si, neki će reći da si kidanje, neko će ti reći kao, buraz, ovo je okej, nije niš spektakularno, izbacio ga, ono, ako hoćeš, brate, ali, znaš, ne očekuj ništa od ovoga. Samo treba, producent uvijek treba da bude iskren, brate, prema onim s kime sarađuje, brate. Sad kaži mi, ovako kad bi dobio poziv, eto ti kao producent, ne moraš kao artist, znači rekao si da se ne bi bavio nekom komercijalom, ono to sad kao što se pegla. Pa da oću već bi radio. To, da. Kad bi dobio poziv da produciraš nešto tako, jel bi hteo? Pa ne znam, verovatno ne, brate, ne znam da bi snašao, nije to moje. Znaš, kažem, ono što treba da radiš, ono što te radi. A to nije nešto mi radi i ne znam da bi se ja snašao nešto u tome, razum, znaš. Snašao bi se u nečemu što meni godi, mislim, ne kažem kao da se ja držim samo onoga što znam, brate, eksperimentišem, samo eksperimentišem sa onim što mi je interesantno. A tako neki, ono, da kažem, jel, mislim, ono što je popularnije danas, to nije nešto što mene interesuje, nije nešto što mene radi i jednostavno neću to da radim. Mislim, neće meni niko doći kao, je Đomla, napravi mi broj jednom pesmu na trendingu, kontaš, neće sigurno doći, neko će doći i reći, je Đomla, napravi mi pesmu kako ćeš ti napraviti, razumeš? Ja ću to da napravim, a sad dokle će to da dogura na trendingu, to nije ni na kome od nas. Pa da, pa zato što, znaš, mnogi krenu, znaš, ono, i sad što smo pominjali, znaš, i Cobi je krenuo s repčinom, ali je s vremenom, znaš, ono, otišao. Pa dobro, ali Cobija to radi, razumeš, on je verovatno dečko odrastao na toj muzici, razumeš, na kafanskoj muzici, na tom Izrakoviću, ja stvarno ne mogu da kažem, znaš, na tako tom, ja nisam na tome odrastao, razumeš, ja sam Ne, nemam pojma, nije bitno na čemu sam ja odrastao, boli s***, razumeli sam na tome. Jednostavno je bukvalno to radiš, šta te radi, brate, ono... Ključ svakog uspeha. Da, i to se odrazi u tvojoj muzici, odraze se tvoje uticaje u muzici. Ne razumeš sad ko će da ih prepozna, to manje više, ali osete se uvek uticaje u muzici i ne treba bežati od uticaja, razumeš, mislim, sve te to... kreira, vrete, ko producenta, ko osobu, generalno, otkud znam, nema pojma. Kontam. Sad ja tu kao nešto filozofiram. To je neka smešna pitanja, šta je. Evo, kad smo kod smešnih pitanja, ono što vi uvek uspete da uradite kao producentska kuća, kao ekipa, kao klika, da izvučete osmehe, da se planira nešto? Pa da. Uvijek mi nešto planiram, sam nešto lenji ko k***. Mislim, evo, ja imam taj album koji će da izađe početkom godine, mislim, ja se nadam prvog, čekam bukvalno cover i to je to. Da izbacim to, imamo neke klika pesme, ali, mislim, svi znamo, evo sad ovako da pogledam i ovu kameru, svi, znači, ceo Balkan je svestan, brete, ko god ima internet je svestan da je Glavatama i Mučina najbolji reper, brete, na planeti Zemlje, kontaš. Znači, to niko ne može da se protiviti, ima taj dečko da kaže... ja sam Glavata na celu matricu i da neko baca još par njega, on bi bio bolji od te osobe, kontaš. Znači, nema tu šta uopšte, ali on ima svoj proces kreativni, razumeš? I ja ga, nekad ga poštujem, razumeš? Jer nekad ga moram smarati, ali svi želimo da čujemo Glavatu, kontaš. Super je Đomla, super je Bekfleš, super je Kumhel, svi želimo da čujemo Glavatu, brete, kontaš. I nema klike bez Glavate, brete, znači Glavata je srce toga, brete. Ok, zanimljivi su moji bitovi, znam ja tu da bacim vers, Nikola je po meni čak i bolji reper od Jove, ali jednostavno Jova je to što publika želi da čuje, razumeš? Tako da dok Jova ne napiše vers, ne, od toga ništa. Ali ima nešto, mislim, ja i Nikola smo odradili svoje. Čekamo Jovu da napiše versove, tako da smarite svi ovu inbox da napiše versove, brate, kontaš. Svima sve jasno, znate šta trebate da radite. Bukvalno. I polako smo, prilazimo kraju, imaš ti onako nešto pametno, da kažeš na kraju ili makar nešto smešno? Malo pre sam previše k***. Zatekao sam sebe da kao ja nešto pravim pametan, neću ja pravim pametan, pošto nisam pametan, brete. Samo radite, ako, mislim, pošto varovat će ovde glava masa koja pravi muziku, koja se bavi muzikom, samo pravite šta je vama dobro, brete. Znači, to je sve što je bitno. Bitno je vas da radi, ako vidite da to očajno prolazi kod muzike, samo prestanite da se bavite muzikom, to je znak. Ako krene malo, znači da postoji nešto i samo probajte da nađete šta je to nešto, ako ne uspete, prestanite da se bavite muzikom. Tako je, pazite na sebe i kako to sve već dalje ide. Hvala vam puno, evo, naša maca vas pozdravlja upravo, mi vas takođe pozdravljamo, zapratite naš kanal, subscribe-ujte se na naš kanal. Sve te akcije. Tako je, znači lajkovi, šerovi, pošaljite rodbini i hvala što ste gledali Dobru spiku još jednom, prijatno.